dragi naš Ćiro, uvijek sam se obraćao sa vi. A danas, na dan tvojeg oproštaja, ja ću preći na ti, da ti bude bliže. Okupio se nas ovdje, da se zahvalimo za sve što si napravio za nas i za našu Hrvatsku. Da se oprostimo od tebe, da te ispratimo na neko drugo mjesto. Odlaziš na neko drugo bolje mjesto igrati drugo povrijeme. Ovo prvo zemaljsko, nažalost, završilo je. Ponosno Ćiro, jer sam bio dio toga vremena, jer si bio dio svih nas. Znam sad da si ti ovdje sa nama, ti bi nas pogledao, nasmijao se i onako kako ti znaš ti bi opsovao čine, koliko je raje došlo zbog tog čine. Šefe, došli smo svi, tvoje obitelj, tvoji prijatelji, tvoji sinovi 82. tvoji sinovi 98. svi smo Ćiro tu da se poklonimo i kažemo zadnji put hvala. Ne bi ti dao da mi danas plaćemo, da mi tugujemo, to nisi bio ti Ćiro. Uvijek u tvojom društvu bilo je veselje, bio je smijeh, bila je sreća. I zato danas mi slavimo tebe i sve one lijepe trenutke koje smo proveli s tobom. Gore na nebu čekaju te anđeli Ćiro. Oni su veseli. Dolazi trener svih trenera. Oni su tebe zvali da preuzmeš njihovu reprezentaciju. Skoro će kraj utakmice, a oni gube 2-1. A samo ti možeš pokrenuti utakmicu. I samo je ti možeš dobiti. Jer Ćiro, ti si bio pobjednik. Hvalit ćeš na Ćiro. Hvalit ćeš tvoju obitelj osobito. Supruzi, djeci, sestri, unucima. Hvalit ćeš svima nama. Onima koji ste znali i onima koji te nisu poznavali. Ćiro, ušao si pod našu kožu. Ušao si u naše živote, u naše obitelji, u naše domove. Ti si naš Ćiro. Hvalit ćeš meni Ćiro. Hvalit će mi tvoj savjet, tvoja podrška, tvoja zaštita. Hvalit će mi tvoje priče koje sam tako pažljivo slušao i upijao. Hvalit ćeš mi Ćiro. Hvalit će mi trener svih trenera. Ali Ćiro, ti si bio puno više od trenera. Ti si bio jedan, jedini i neprolivi Ćiro. Gentleman, veliki čovjek, gospodin, šarmer, motivator. Ti si bio svima nama inspiracija. Samo ti si mogao nešto psovati na televiziji, a niko nije zamjerio. Samo ti si mogao reći neke grube riječi, ali niko se ne ljutio. I to si bio ti Ćiro. Istinska legenda i usudim se reći faca, jedan od najvećih frajera koji je hodao ovdje regionu, ovom regiju, ovom Hrvatskom. Dragi Ćiro, ostavio sam puno toga. Bio si nogometni genijalac. Imao si stila. Bio si originalan. Nisi bio kopija, bio si original. I tebe niko ne može zamijeniti. Volio si Bosnu i Hercegovinu, a od svega najviše svoju Hrvatsku. Bio si originalan, imao si svoj stil, bio si veliki domovnik. I zato, Ćiro, laka ti Hrvatska zemlja. U raj poveli te anđeli, na dolasku primili te mučenici i odveli u život vječni. Dragi Ćiro, neka ti vječna slava.